Dobrodošli u projekt Art School. Ovo je vježba pripovijedanja pod nazivom Osobna naopaka priča. U ovoj aktivnosti naučit ćete kako probiti led na zabavan i produktivan način sa svojim novim prijateljima u grupi. Korištenjem pripovijedanja ukratko ćemo ispričati priču ili anegdotu našeg života koju želimo podijeliti s drugima. Zabavno, a ujedno i teško, jest ispričati priču, ali na način da promijenite uloge pojedinim likovima. Tako ćete poboljšati svoju inovativnost, spontanost, pripovijedanje, povezivanje i sposobnost da budete uvjerljivi, jer nakon toga vaši kolege moraju zapravo otkriti pravu priču i prepoznati što ste u njoj promijenili. Nakon ove vježbe razumjet ćete prednosti međusobnog dijeljenja priča, kao što su poboljšanje usmenog izražavanja, gubitak srama, budući da svatko mora govoriti u javnosti. Priče dijelite jedni s drugima i na taj način će vaši vršnjaci iz grupe biti barem malo upoznati s njima. Također, razvit ćete vještine poput stjecanja povjerenja, uklanjanje prepreka, samosvjesnost i samoučinkovitost, koncentracija, odnosno držanje linije i fokusa, a bit ćete sretni zbog ponovne mogućnosti igranja. Osim toga, razvit ćete i vještine slušanja i reakcije, prisutnosti, komunikacijske vještine, kreativnost, jezične vještine, stvaranje značenja, koherentnosti i vještine razmišljanja. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.